ova akcija, a u dobrim su rukama. U rukama vrhunskih kineziologa, a to je temeljna pretpostavka. Vježbati treba, posvetiti se aktivnosti treba, ali što je više moguće, prebacimo se, idemo u lijevu stranu. Školovanim stručnim kadrom. Dva, pa, ja mislim da je organizator jako zadovoljan. Tri, se na prvu naprijed, čini da je vodoski sjajan. Može, krećemo sa desnom nogom prema natrag. Pripremimo i kreni korak natrag, korak naprijed, zamah, odlično. Idemo još, odlično. Pazimo na leđa da su nam uspravna. Dakle, vidimo noge što više. Sjajnog ambijenta. Idemo sada najniže za prvak put, koliko god ide. Da. Je zapravo odlično. Najbolja turistička razrednica Hrvatske, koja se predstavlja na novom svijetu. Ponadam, još jednom stopala sa cijelom dužinom na aktivne nacije. A kako preplaviti dalje? Tome ne mogu pomoći samo kineziolozi, samo stručnjaci i ovi koji vježbaju. Oni su već tu, oni su već tu. Koliko i kako će oni tu da osnovati? Može? I pripremimo i krenimo. Idemo lagano pokušati rukama da tako tlo. Čučnimo. Zadržimo se nekoliko sekundi. Lako im ogurajmo koljena. Desna ruka u zrak, lijeva ruka, ustanimo. Jedan, odlično. Idemo još. Čučnimo. Ideje i pogled za rukom, do realizacije tri, postoji put. Taj put nije jednostavan. Četiri, doći do toga da mi budemo stvarno strava i aktivna nacija i nije jednostavan put, nije jednostavan zadatak, ali je moguć. Struka postavimo desnu nogu naprijed. Postoji ambijent, postoji nacija koja je krasna, puna krasnih ljudi. Naravno, sve resursi koji imamo, samo su jedan dokaz. Jedan. Podignemo koljeno naprijed. Idemo opet. Idemo lagano gore. Podizat ćemo prvo 6 puta desnu nogu. Mjesta. Bili smo ograničeni brojem vježbača, jer smo se održali na ljetne pozornice, ali iznimno smo zadovoljni. I nadamo se da će ova poruka koju danas šaljemo iz Pule odjeknuti, da će se ljudi pokrenuti i okrenuti se vježbanju izravo. Nina je jedna od zvijezda koje su se uključili u projekt, poslale poruku, ne poslale poruku susret Pule, a pridružit će nas u Zagrebu. Selimo u Zadar 25. srpnja na pozdrav suncu, pa na Hvar 17. kolovoza i u Zagrebu 29. osmog.